Dođi, duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme, kad Isus uđe u lađu, pođoše za njim njegovi učenici. I gle, žestok vihor nasta na moru, tako da lađu prekrivahu valovi. A on je spavao. Oni pristupiše i probudiše ga govoreći: Gospodine, spasi, pogibo smo. Kaže im: Što ste plašljivi malovjerni? Tada ustade i zaprijeti vjetrovima i moru, te nasta velika utiha. A ljudi se u čudu pitali: Tko je taj da mu se i vjetrovi i more pokoravaju? Dragi brate i draga sestro, hvaljen Isus i Marija. Valovi udaraju o lađu, nevrijeme, oluja, kiša, učenici u panici, u tjeskobi, u strahu, a Isus spava. A on je spavao, kaže Evanđelje. Gospodine, spasi, pogibo smo. A Isus odgovara: Što ste plašljivi, malovjerni? Scena iz današnjeg Evanđelja može biti naslovljena: Mi ginemo, a Gospodin spava. Mi ginemo, a Bog spava. I zaista može djelovati kao jedna od mnogih scena iz našega života. Međutim, iako nam se čini da Bog nekada šuti u našem životu, to ne znači da nije prisutan i da ga nije briga. Učenici su u strahu i tjeskobi jer njihova vjera nije čvrsta. A to što Isus spava, možemo reći, kako to naziva velečasni Tomislav Šagud, da je poprilično umijeće spavati usred jedne oluje. Međutim, kao da Isus namjerno spava da bi isprovocirao učenike i tako im dao dvije važne poruke. Prva je ta da će u životu biti zaista mnogo oluja, mnogo nevremena, mnogo neprikladnih i teških situacija. I to što mi se može učiniti da Bog mi nije blizu, da me Bog zanemario, da me ostavio, ne znači da zaista jest tako. Jer on čeka kada će se ustati i utjecati na tvoju oluju. Vidiš, nekada će Bog učiniti to da oluja mimoiđe tvoj život. A nekada će te primiti za ruku, biti u tvom životu, u tvojoj lađi i provesti te posred te oluje, ali on će biti s tobom. On će biti s tobom. Druga poruka koju nam daje je ta da se ne brinemo toliko za pogiblju tijela, koliko za našu dušu, koliko za vječni život. Naš ovozemaljski život u odnosu na cijelu vječnost je nešto vrlo maleno. Isus upozorava učenike da su malovjerni. Učenici optužuju Isusa: Isuse, tebe nije briga za to što ginemo. Tebi nije stalo do nas. Ti spavaš, a mi ginemo. Ostaćemo, izgubit ćemo život, pomrijećemo. Njemu je naravno i itekako stalo do naših života, ali ga više brine jedan drugi problem. A to nije ovaj mali komadić ovozemaljskog života, nego čitava vječnost. Vječnost, što ne možemo ni pojmiti. Brine ga problem koji se zove nevjera učenika. A nevjera je gora od smrti. Jer onaj tko vjeruje, može pobijediti i samu smrt. I ova oluja, ovo nevrijeme, ova neprilika je priprema učenika za jednu drugu nepriliku, nevolju, nevrijeme i oluju koja će ih snaći u njihovom životu. A to je kada će im se opet pričiniti da Bog ne brine, što je njegov pomazanik, njihov prijatelj, njihov učitelj, njihov mesija na križu. To će im se učiniti opet.
da Bog nije prisutan, da ih je Bog zanemario, da je Bog ostavio svoga pomazanika. Ponovno će ih zahvatiti strah i tjeskoba, razbjezat će se, a Isus će usnuti, opet će zaspati, ali će, kada se probudi, pokoriti najvećeg neprijatelja svih ljudi, najveće nevrijeme, najveću oluju. To više neće biti more i vjetar, nego će sama smrt biti pokorena. Tjeskoba i strah učenika na koncu će prestati kada upoznaju uskrsoga Gospodina, kada im on otvori pisma poput onim učenicima iz Emausa. I tek tada će dobiti odgovor na pitanje koje su postavili u današnjem evanđelju: tko je ovaj da mu se pokoravaju more i valovi, vjetar i valovi? Tek će im uskrsli Gospodin donijeti odgovor na to pitanje. Gospodin i Bog. Neka on obogati tvoj život, a ti mu se neprestano otvaraj kako bi to mogao učiniti.